Dakle, poštovani predstavnici medija, ja vas sve lijepo pozdravljam. Evo, današnju konferenciju, dakle, za novinare održavamo u nešto izmijenjenim okolnostima. Izmjestili smo se ispred gradske uprave, dakle, na otvoreno, poštujući tako odluke nacionalnog stožera i kako bi imali dovoljno mjesta da svi možemo raditi, a da smo dovoljno razmaknuti jedni od drugih. Poštujemo, naravno, sve mjere zaštite i čuvamo se od prenošenja koronavirusa. Kao što znate, dakle, grad Gospić je uvijek u istoj situaciji, dakle, nema potvrđenih službeno oboljelih na području grada. U županiji smo još uvijek na jednom pozitivnom slučaju i to je s obzirom na našu strukturu stanovništva i na našu sredinu ovoga iznimno dobar pokazatelj. Iako smo na neki način, nažalost, stali u vremenu zbog ove izvanredne situacije, ipak moramo reći da mnogi od nas i vas u ovim okolnostima, specifičnim okolnostima, još uvijek rade. Znate da Gradski stožer civilne zaštite provodi sve odluke nacionalnog stožera, mi se u gradskoj upravi također prilagođavamo, međutim moramo donositi određene odluke koje su od neizmjernog značaja za našu lokalnu zajednicu. Dakle, više o usvojenim odlukama zbog izvanrednih okolnosti kazat će nam gradonačelnik gospodin Karlo Starčević. Pa evo, gradonačelniče, izvolite. Hvala lijepa. Ja vas sve lijepo pozdravljam i zahvaljujem na vašem dolasku. Posebno u ovom trenutku bih pozdravio sve naše sugrađane grada Gospića i zahvalio im se na strpljivom i discipliniranom ponašanju u ovoj doista teškoj situaciji. Ova krizna situacija uzrokovana koronavirusom sve nas je stavila ne našom krivnjom u lošu i doista tešku poziciju protiv koje se borimo sa nevidljivim protivnikom, a posljedice, bojim se, bit će nesagledive. Stoga želim danas upoznati sugrađane da je grad Gospić donio niz mjera kojima ćemo rasteretiti svoje sugrađane davanjima, izići im u susret, a posebno najranjivijim skupinama. Za početak, svim korisnicima usluga dječjeg vrtića želim reći da smo donijeli odluku da za vrijeme trajanja izvanrednih mjera neće plaćati cijenu vrtića, dakle dok god djeca ne krenu ponovno u vrtić. Oni koji su u ožujku platili pola cijene, to će im se odbiti u onom mjesecu kada djeca krenu ponovno u vrtić. Dakako, donijeli smo i odluku i za škole u obustavi plaćanja produženog boravka dok god učenici ne budu koristili produženi boravak. Isto tako, obustavili smo i naplatu parkirališta. Naime, svjesni smo da se stanovnici sada neće niti kreću, niti gibaju po gradu i da nemaju potrebu za parkiralištima i nema velike potrebe. Međutim, mi smo htjeli poslati poruku da ovim teškim vremenima ne želimo njihovo dodatno financijsko opterećenje. Dakle, kao gradonačelnik, a ujedno i kao poduzetnik, apsolutno sam svjestan da ćemo svi zajedno osjećati posljedice ovog zaraznog virusa te da ćemo morati pronaći način da uz mjere Vlade Republike Hrvatske i mi kao jedinica lokalne samouprave podnesemo teret naših poduzetnika kojima su nastupila doista teška vremena. Već početkom ovoga tjedna donijeli smo prvu u nizu mjera rasterećenja poduzetnika, odnosno donijeli smo odluku o interventnim mjerama za pomoć gospodarstvu u onoj mjeri koliko to kao grad možemo učiniti. Cilj donesenih mjera je suzbijanje i ublažavanje gospodarskih šteta izazvanih epidemijom koronavirusom. Dakako da i u ovom trenutku moramo suosjećati dodatno i sa Zagrebom i Zagrepčanima koji imaju dodatni teret nedavnog potresa. Ovom odlukom gospodarstvenici s područja grada Gospića, koji su obuhvaćeni mjerom zabrane rada, temeljem odluke Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske, oslobođeni su plaćanja, dakle, zakupnine za zakup poslovnih prostora i zakupnine, odnosno naknade za korištenje javnih prostora i dijelova neizgrađenog građevinskog zemljišta. Gospodarstvenice oslobađaju plaćanja na vrijeme od 3 mjeseca počevši od 1. ožujka svih davanja, to jest
davanja zakupnine prostora i zakupnine javnog prostora kojega je grad iznajmio u ovom vremenskom periodu. Da kako bude li potrebno, bit će i produženje više od sljedeća 3 mjeseca koliko smo mi planirali. Gospodarstvenicima sa područja grada Gospića koji su obuhvaćeni mjerom zabrane rada odgađa se i naplata komunalne naknade i spomeničke rente za drugi kvartal 2020. godine, a ostavili smo i mogućnost produljenja. Stoga sve vas, pravne i fizičke osobe, to jest obrtnike i poduzetnike, odnosno gospodarstvenike koji imaju zabranu rada, molimo da ne plaćate komunalnu naknadu za drugi kvartal, a isto tako i spomeničku rentu, a mi razmatramo način kako vas u potpunosti osloboditi plaćanja istih. Grad Gospić pratit će i dalje stanje vezano uz koronavirus, te donositi odluke kojima će rasteretiti svoje gospodarstvenike i građane. Da kako, da tražimo izvore kako financijski pomoći najugroženijim poduzetnicima da opstanu i da uskladimo pomoć sa Vladom Republike Hrvatske koja je donijela već preliminarne mjere. Sad bi se zahvalio, dragi sugrađani, svima vama na strpljivosti i na disciplini. Zajedno smo iznijeli u povijesti veće terete na svojim leđima, pa se nadam da ćemo i ovome uspješno odoljeti. Molim vas, u moje osobno ime, u ime uprave grada, imajte razumijevanje i za one koji nam dolaze u ovim teškim trenucima. Pomozimo im i oni su dio nas. Evo, ja se zahvaljujem gradonačelniku grada Gospića, gospodinu Starčeviću, pa bi sad predložila da nam se obrati zamjenica gradonačelnika, gospođa Kristina Prša. Dobar dan svima. Gradonačelnik vam je već rekao sve o trenutnim mjerama koje grad Gospić provodi, a tiču se znači naših građana i naših gospodarstvenika. Ja bih se samo htjela osvrnuti i reći da komunalne djelatnosti u gradu Gospiću teku normalno bez ikakvih problema. Naše trgovačko društvo, Komunalac Gospić, obavlja komunalne djelatnosti koje su mu povjerene. Odvoz smeća teče normalno prema rasporedu, te im se ja ovim putem stvarno zahvaljujem na vrijednom i velikome poslu. Sve gradske ustanove također su se prilagodile ovim teškim uvjetima, dezinficiraju svoje prostore, a i prilagodile su radno vrijeme. Svi službenici u gradu Gospiću na raspolaganju su našim građanima. Grad Gospić, iako ne prima stranke, i dalje uspješno rješava sve zahtjeve za isplatu porodiljnih naknada, ali naravno i drugih naknada. Zahtjeve primamo mailom, telefonom, a čak i mobitelom. Htjela bi se samo osvrnuti malo i na udruge, da i to spomenemo. Naime, kako je Nacionalni stožer Republike Hrvatske donio odluku o zabrani okupljanja te održavanja svih aktivnosti, radionica i manifestacija, mnoge aktivnosti udruge svoje ne provode, odnosno moraju ih odgoditi, te stoga je grad Gospić odlučio prolongirati potpisivanje ugovora s njima, kao i to rade i mnogi gradovi i ministarstva. Vjerujem da ćemo i mnoge druge manifestacije morati odgoditi, a koje su bile plan našeg, znači, ljetnog programa, ali to ćemo naravno tek vidjeti. Želim samo reći da ćemo sva neutrošena sredstva preusmjeriti u pomoć gospodarstvenicima sa područja našega grada. I evo, za kraj, ovim stvarno teškim okolnostima želim reći da poduzimamo sve što je moguće kako bismo svi zajedno lakše prebrodili ovu krizu, a to ćemo činiti i dalje. Spomenula je zamjenica gradonačelnika i komunalne teme, pa evo, po tom pitanju više detalja reći će direktor Komunalca Gospić, gospodin Milan Matarija. Dobar dan svima. Evo, mi smo u proteklom vremenu od pojave ove epidemije izvršili reorganizaciju tvrtke. Mogu reći danas vrlo uspješno, poštujući sve upute Nacionalnog stožera i našeg gradskog stožera. U jednom dijelu koji je bilo moguće organizirati rad od kuće, to je u vrlo malom obliku zbog specifičnosti našeg posla, smo obavili. U drugom dijelu smo naše djelatnike organizirali u više grupa. Ono što je bitno građanima, znači naša osnovna djelatnost, prikupljanje i zbrinjavanje miješanog komunalnog otpada, se vrši svakodnevno, nemamo nikakvih problema. Druga naša djelatnost je upravljanje stambenim zgradama. Mi upravljamo sa oko 125 stambenih zgrada. Naravno, imamo određenih problema koji su inače svakodnevni. Jel?
ti problemi unutar zgrada su možda u ovim trenucima malo pojačani upravo zbog ove odluke da ljudi su u stanovima više vremena, tako da na taj način, evo, u proteklom periodu jučer smo imali više intervencija vodoinstalatera, nešto je intervencija električara i imamo dosta intervencija dimnjačara. Koristim priliku da upozorim sve stanovnike našeg grada koji žive i u kućama i u stanovima da vode brigu. Naravno, mi smo tu na raspolaganju 24 sata, sve naše službe rade, promptno otklanjaju kvarove, ali molim, evo, i vremenski uvjeti su takvi da obrate pozornost, znači, i na dimnjake. Naravno, sve ovo što radimo, radimo uz maksimalno poštivanje mjera zaštite. Svi naši djelatnici su maksimalno opremljeni svim zaštitnim odjelima i sredstvima. Iako je tržište u Hrvatskoj bilo poremećeno, mi smo na vrijeme uspjeli nabaviti. Mogu reći da smo čak imali mogućnost pomoći nekim našim ustanovama i poduzećima, to će tako biti i dalje. U slučaju eventualne odluke epidemiologa da bi se trebalo dezinficirati određene prostore javnog prostora u gradu Gospiću ili u stambenim zgradama, mi smo to u ovom trenutku spremni obaviti, posjedujemo sva sredstva i naravno posjedujemo osposobljeno ljudstvo. Nadam se da građani to primjećuju, da se komunalni poslovi obavljaju. Mi smo napravili i određene prioritete, neke poslove smo odgodili, čekat ćemo bolja vremena, kad dođe vrijeme nastavit ćemo s radom, a koristim priliku isto tako da se zahvalim svim mojim djelatnicima koji stvarno požrtvovno u ovim vremenima obavljaju, mogu reći, vrlo bitan posao za sve nas građane. Evo, zahvaljujem se, ako bude kakvih pitanja, slobodno izvolite vezano za komunalne djelatnosti. Hvala. Zahvaljujem se direktoru Mataji. Evo, reći ću samo da u ovim teškim vremenima za naše sugrađane svakako je nekako najteže onima starijima i nemoćnima koji su u ovom trenutku najpotrebitiji. Naravno, to jest briga o njima jest osnovna djelatnost našeg Crvenog križa. Mi ćemo sutra, dakle, grad Gospić u suradnji sa Gospićkim Crvenim križem podijeliti maske onima koji sami nisu u mogućnosti kupiti iste, a evo više o tim aktivnostima reći će ravnatelj Gradskog Crvenog križa, dakle gospodin Vlado Brkljačić. Da vas pozdravim s ime Gradskog društva Crvenog križa Gospić. U ovoj situaciji kakva je trenutno, Crveni križ radi sigurno po nekim drugčijim pravilima, odnosno na prvom mjestu aktivnosti je naša pomoć starijim osobama, naročito oni koje su same. Pomoć se sastoji u hrani, higijeni i lijekovima. U ovom trenutku imamo dovoljno ljudi naših na terenu kroz profesionalne i volontere, tako da svaki dan u potpunosti uspijemo pokriti sve potrebe koje dolaze do nas. Znači, pored ovih starijih osoba, koje naravno ove koji žive sami, koji nemaju nikoga, koje su nam prioritet, ima dio i osoba koje su samoizolacija, koje jednostavno nema niku, također i te osobe obilazimo i dostavljamo im ono osnovno što im je potrebno. U ovom trenutku, za sad još uvijek nije neki poseban pritisak što se tiče hrane, vjerojatno je stanovništvo se snabdjelo dovoljno, sve veći i veći pritisak je na lijekove. Očito ljudi, stari ljudi moraju koristiti to, tako da tu imamo stvarno u zadnje dane kontinuirano porast potrebe nabavka lijekova za te starije osobe, ali sam rekao da mi u ovom trenutku u potpunosti imamo pokriveno sve sa našim zaposlenicima, sa volonterima i uspijemo to sve pokriti. Mislim da ćemo dalje i tako nastaviti. Evo, hvala. Dakle, uz nacionalni stožer civilne zaštite kao i županijski, ovih dana veliki posao radi naš gradski stožer civilne zaštite. Pa bih sada o svim djelatnostima i aktivnostima stožera prepustila riječ zamjeniku gradonačelnika i načelniku stožera civilne zaštite grada Gospića, gospodinu Ivici Tomljaviću. Evo, dobar dan svima, vas sutrašnja pozdravljam. A gledajte, ova teška vremena, brinuti o svakome je jako teško. Po meni treba brinuti prije o sebi, a kad brinete o sebi, onda brinete i o svojima bližnjima. Mi osluškujemo bilo naroda, smatramo da radimo relativno dobro, najteže je govoriti o sebi, ali ono, da ste nešto radili, po meni je ovo, šta ja znam,
nekako jadan poslić u biti, ne radiš ništa, satareš se cijeli dan. Tokom ovih par dana, ja osobno sam imao dnevno preko 100 poziva. Kolegice, cure gore, možda još toliko. U MUP-u možda po 1000 poziva. Teško je ljudima objasniti, jel, građanima, što i kako se, na koji način zaštititi i ponašati. Zahvaljujem povjerenicima civilne zaštite koji su se angažirali od nedjelje poslije onog potresa u Zagrebu. Naši građani, naša rodbina, naši prijatelji su izbjegli, došli iz Zagreba. Tražilo se da se stopira, da se blokira. A kako možete bratu, sestri, prijatelju, rođaku zabraniti dolazak na ovom području? On je tu rođen, on je odavde. Ali angažirali smo povjerenike civilne zaštite po mjesnim odborima. Oni su popisali uglavnom većinu pristiglih, objasnili kako se treba ponašati. Mi smo to proslijedili u MUP i policija je drugi dan angažirana i obišla je sve jednoga pristigloga. I objasnila na koji način i kako se ponašati. Zahvaljujem se i trgovačkim društvima, našim trgovcima koji su nam izašli u susret. Za sada su to 4 tvrtke, 4 obrta ili firme koji će pokriti ovo područje za stare i nemoćne, a možda i druge, nije bitno, da smanjimo ovaj pritok, pritjecanje građana u grad i da oni odvezu te potrepštine na selo.